Osnovna škola Juraj Klović iz Triblja ove godine obilježila okruglu obljetnicu, čak 160 godina postojanja. Škola je to koja ovdašnjim stanovnicima puno znači i čija je povijest duboko urezana u tradiciju ovog kraja. To je jedan posao koji se ovdje radi u kontinuitetu i godinama. Evo, to je sad više 160 godina. I uvijek i ponovo je za nas sve skupa važno da iz škole izađu ljudi koji su prije svega oni koji će nešto u životu napraviti, koji imaju svoj cilj. Upravo će tu dobiti ta znanja da mogu ići sigurno u život. Škola je to koju su pohađale brojne generacije najmlađih stanovnika Vinodolske općine još od 1859. kada je na samom početku djelovala u prostoru jedne privatne kuće. Nakon dvije godine počela je izgradnja ove školske zgrade u onom donjem dijelu, znači starom dijelu, i nastajale su postepeno i ove područne škole, Grivenik, Blaškovići, Grižane, koje su sve djelovale tamo do iza 90. godina. Svi su učenici tada prebačeni u osnovnu školu u Triblju. Nju trenutno pohađa 125 učenika i učenica u čistim razrednim odjelima, na što su u školi posebno ponosni, kao i na činjenicu da je sva nastava stručno zastupljena. Ovih 125 učenika boravi u prilično novim i opremljeno, jako dobro opremljenim učionicama. Pred 3-4 godine dobili smo donacijom prve dvije pametne ploče i tu je nekako krenula priča i sa sredstvima koje dobivamo mi smo još malo nešto nadokupili, tako da smo prilično digitalno dobro opremljeni. Dobri uvjeti za rad u ovoj školi jednako su važni učenicima i nastavnicima. Jako volim ovu školu zato što je mala i svi smo tu kao obitelj, svi se međusobno poznajemo. I učitelji nas poznaju. Mislim, nekad vidimo učitelje više nego naše roditelje doma. I da, sve je super jer smo mali i svi nas poznaju i tako, da. Kakvi su učitelji, nastavnici, da li vam pomažu? Je, da, puno nam pomažu i ponekad nam popuštaju baš što nas ima malo i tako, ali stvarno da, super nam je tu. Ja radim ovdje 23 godine i moram reći da sam jako sretna što radim ovdje. Ovo je doduše stara zgrada, ali kao što ste mogli vidjeti, jako dobro opremljena. Naša ravnateljica je puno koraka poduzela da zaista imamo potpuno informatiziranu školu, informatizirane učionice. Ugodno je raditi. Složen smo kolektiv, često izmjenjujemo iskustva, dogovaramo se, razgovaramo se, usavršavamo se, završili smo i dodatne edukacije, kvalitetnu školu, tako da radimo na sebi i mislim da se to vidi i na uspjehu škole. Imamo i puno djece koja idu na razna natjecanja, s obzirom da je mali broj učenika zapravo kad bi računali postotke, onda bi se zapravo vidjelo koliko sudjelujemo i na natjecanjima i koliko zapravo se puno radi. U gotovo svaki razred uključena su i djeca s poteškoćama u razvoju, a škola je osigurala i logopeda. Sa iseljavanjem vrtića škola bi dogodine trebala dobiti i toliko potreban prostor za provođenje projekta e-škole, odnosno opremanje specijalizirane učionice.